Dobar večer, ja sam Sandra Križanec, 18. sati, počinje dnevnik N1. Slovenci podižu ogradu na dva granična prijelaza s Hrvatskom. Postavljanje panelne ograde dužine 27 km dio su privremenih tehničkih zapreka, tvrde Slovenci. Hrvatski premijer odgovorio, zato nema potrebe, migracijska kriza mora se rješavati na ishodištu. Evo što još izdvajamo iz narednih pola sata. U vladi sjede 4 doktora znanosti i provođenje zajedničkog zacrtanog gospodarskog programa njihov je primarni zadatak. Hoće li uspjeti? Desnica ljuta, HDZ nas je izdao. Udruga žena u Domovinskom ratu na Trgu bana Jelačića prosvjedovala kao izraz nezadovoljstva protiv odluke o smjeni Zlatka Hasanbegovića. Napadaju ga šišmiši i vrane. Islamska država u Mosulu pogubila 284 muškarca i dječaka. U Bagdad stigao američki ministar obrane Ashton Carter. Neobična priča iz Sarajeva. Građani se uključili u američke predsjedničke izbore. Jedni daju potpise za Hillary Clinton, drugi zagovaraju Trumpa. Doktorima znanosti u svojoj vladi hvali se premijer Andrej Plenković. Ono što ističe kao prednost može postati i problem, jer neki od njih imaju različite stavove o ekonomskim i financijskim potezima koje treba donijeti u iduće 4 godine. Četiri doktora ekonomskih znanosti u vladi. Doktor znanosti Martina Dalić, potpredsjednica Vlade Republike Hrvatske i ministrica gospodarstva, malog i srednjeg poduzetništva i obrta. Prisežem. Doktor znanosti Goran Marić, ministar u Vladi Republike Hrvatske. Prisežem. Doktor znanosti Zdravko Marić, ministar financija. Prisežem. Doktor znanosti Tomislav Ćorić, ministar rada i mirovinskog sustava. Prisežem. I od njih premijer očekuje da povedu jak. Dakle, ekonomski tim vlade, jedan pravi forte ove HDZ-ove i Mostove vlade. Ako usuglase stavove. Razgovor možda ne bi bio tako srdačan da se Martina Dalić i Goran Marić dotaknu ekonomske politike, jer je on poznati HDZ-ov ljevičar koji bi trebao preuzeti državnu imovinu i koji se protivio njenoj privatizaciji. Koliko se državnom imovinom upravlja u privatnim svrhama bez naknade? Ona je isto tako poznata zagovornica neoliberalizma i privatizacije, koja je napustila HDZ 2014. godine jer nije našla sluha za svoje ideje. Moje istupanje iz HDZ-a bilo je posljedica neslaganja sa tadašnjim rukovodstvom oko ekonomske politike, oko načina upravljanja i državom i ekonomijom. Između ostalog, zalagala se za smanjenje broja ministarstava, smanjenje državnih dužnosnika, ukidanje ureda državne uprave po županijama i mogućnost otpuštanja službenika u državnoj i javnoj upravi. U HDZ-ovom izbornom programu o tome nema ni riječi, osim o uvođenju sustava za mjerenje i praćenje rezultata rada svakog zaposlenika. Sa jedne strane, gospođa Dalić i gospodin Zdravko Marić su, možemo slobodno to reći, pripadnici neoliberalne ekonomske škole koji su za početak pozitivno se izražavaju spram privatizacije. Po pitanjima kredita u švicarskim francima su zauzeli stav u kojem tvrde da je to problem pojedinca. Sa druge strane imate Gorana Marića, a možemo tu možda staviti i Most, koji smatraju da problem švicarskog franka nije isključivo problem pojedinca, nego da je to problem regulatora. Oko franka, bivša ministrica financija u vladi Jadranke Kosor i bivša predsjednica uprave Partner banke mogla bi se mimoilaziti s Mostovim stavovima. Bila je protiv fiksiranja tečaja švicarskog franka i govorila da se rješenje ne smije nametati bankama. Očekujem da će gospođa Dalić biti na udaru građana jer građani o njoj nemaju dobar stav. Franak je sad u nadležnosti Zdravka Marića, no on je samo ministar, a ona kao potpredsjednica članica užeg kabineta vlade. Surađivaću i s njom zajedno kao i sa svim ostalim ministrima i sa premijerom, tako da ja nisam konfliktna osoba, ja sam čovjek za suradnju, tako da siguran sam da će sve biti u redu. Prioritet Martine Dalić trebali bi biti poduzetnici. Pokretanje, provođenje reformi i to primarno onih koji se tiču poboljšanja poslovne klime, poboljšanja uvjeta poslovanja. Znači i gospođa Dalić i gospodin Marić, Zdravko, su već bili prisutni u HDZ-ovim vladama. Dakle, oni će predstavljati svojevrstan kontinuitet politika koje su te vlade vodile. Da li će Goran Marić nešto promijeniti? Kolika će biti njegova težina
To ne znamo, jel? Ali u svakom slučaju oni nisu homogena skupina i možemo očekivati sukobe. Siguran sam da će oni provoditi jednu jedinstvenu politiku vlade. Svatko od njih ima i iskustva i ekspertizu i radit će ne ono što bi netko očekivao u smislu njihovog eventualno stručnog profiliranja ranije, već onoga što će biti jasno definirana i utvrđena politika vlade. Plenković se nada da ministri znaju što je glavni smjer koji trebaju sinhronizirano slijediti. Za razliku od riba u slatkovodnom akvariju u Karlovcu. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Preustroj regionalne samouprave i pokušaj da se u Hrvatskoj provede kvalitetna decentralizacija godinama su mrtvo slovo na papiru. Sudeći prema najavama nove vlade, što i među Mostovim uvjetima, u lokalnim i regionalnim samoupravama očekuju se promjene. Gost našeg novog dana bio je predsjednik Hrvatske zajednice županija Goran Pauk, koji se slaže da u pojedinim mjestima jedinice nisu funkcionirale, da su bez sankcija provodile samovolju, pogotovo kada su u pitanju plaće koje su isplaćivane u višim iznosima nego što zakon dopušta. Ja se nadam da je to najava cjelokupne reforme. Znači, ovo što se najavljuje u smislu smanjivanja prava na sredstva za podjelu plaća sa 20 na 15% izvornog proračuna, ja vjerujem da je to najava jedne cjelokupne reforme, jer ako ostane samo na tome da se smanjuje sa 20 na 15%, onda je to jedna restriktivna mjera koja ne podrazumijeva reformu. Ali ako je prati cijeli jedan paket mjera i porezne reforme, ali i druge funkcijske reforme, onda je to nekakav put prema naprijed. Ono što mi u lokalnoj i regionalnoj upravi očekujemo jednu kompletnu decentralizaciju. Decentralizaciju koja podrazumijeva da će se država u određenim poslovima razvlastiti i prepustiti to lokalnoj i regionalnoj samoupravi, a s druge strane da će sve to što prepusti lokalnoj i regionalnoj samoupravi, znači županijama, gradovima i općinama, da će popratiti odgovarajući izvori prihoda kako bi mi mogli kvalitetno izvršiti te poslove i u konačnici pružiti pravu uslugu građanima, efikasnu, brzu, racionalnu i čin jeftiniji. Vredbu da se ne bi smjelo trošiti za plaće u lokalnoj samoupravi i regionalnoj samoupravi više od 20% izvornog proračuna. Međutim, ta odredba nema konkretne sankcije i postoje niz jedinica lokalne samouprave koje su prekoračivale taj odnos. Neko iz bahatosti, a neko iz nemogućnosti da zadovolje te okvire. Mislim da su ovi što se tiče nemogućnosti u puno većem broju nego ovi što se tiče bahatosti. Prema tome, inače kompletna jedna slika u zadnje vrijeme je takva da se pokušava u javno mijenje stvoriti jedno viđenje da smo mi u lokalnoj regionalnoj samoupravi prostori za uhljebe, prostori za masovna zapošljavanja, prostori koje se zapošljava po političkim linijama itd. Međutim, stvarno se zanemaruje da smo mi na jednom ozbiljnom europskom putu, da taj put traži sa sobom velike odgovornosti, velike obveze, ali i izvršitelje koje će to napraviti. Ako se HDZ ne bude držao dogovora, Most nema što raditi u vladi, poručio je predsjednik Sabora Božo Petrov u intervju agenciji HINA. Dodao je ipak kako ništa ne upućuje na takav scenarij, jer za sada je suradnja obećavajuća. Ako bismo i otišli iz vlade, to ne bi izazvalo nestabilnost, jer Most u ovom trenutku nije faktor zbog kojega se treba ići na izbore. To ostavlja lagodnu situaciju HDZ-u i drugima. Ako stvari ne budu išle onako kako smo se dogovorili tijekom pregovora, mi ćemo djelovati iz oporbe, poručio je Petrov. A Andrej Plenković ni se nije zabrinut zbog izjave čelnika Mosta. Mi imamo jako dobru suradnju, izgradili smo povjerenje, formirali smo stabilnu parlamentarnu većinu, formirali smo hrvatsku vladu, imamo kontinuiran dijalog, ja ne vidim u čemu bi to mogli biti problemi, vlada je zajednička, ono što želimo osigurati u odnosu na ono što je bilo prije, da sve prijepore i eventualne drukčija stajališta rješavamo na vrijeme, rješavamo u dijalogu i mislim da ćemo to s ovim iskustvom koje smo uložili u međusobni dijalog u proteklih nekoliko tjedana, po mom dubokom uvjerenju ostvariti radi stabilnosti zemlje, radi normalnog funkcioniranja institucija, a to će biti sljedeće 4 godine.
Otkako su objavljena imena HDZ-ovih ministara, desni birači stranke ne kriju nezadovoljstvo. Razočarani odlukom Andreja Plenkovića da Zlatku Hasanbegoviću oduzme Ministarstvo kulture, osjećaju se izdanim i poručuju novom premijeru da je morao poštovati volju naroda koja se očitovala u preferencijalnim glasovima. Nezadovoljstvo je danas preraslo i u prosvjedni skup na kojemu su pale i teške riječi. Antonio Zavada. Jedna duša, a nas dvoje. Sklad vodstva HDZ-a i desnog dijela biračkog tijela više nije kao u pjesmi. Stotinjak prosvjednika poručilo je novom premijeru da su jedna duša samo s bivšim ministrom kulture. Zato što smo glasali za ministra Hasanbegovića, Plenković je uzeo te glasove, a njega je otjerao. Udruga žene o domovinskom ratu Zadar zato je okupila nezadovoljne u samom centru Zagreba. Jako smo se razočarale ovom pojavom koja se dogodila među članovima HDZ-a koji su jednoglasno, znači, digli ruku za izabrane članove nove hrvatske vlade, a mi znamo da oni to ne misle tako. I došli smo ovdje tražiti da nam se kaže zbog čega je dr. Hasanbegović smijenjen, što je to on napravio, koji je njegov krimen. Plenković mirno odgovara. Kao mandatar imao je svako pravo izabrati svoj tim koji je u Saboru dobio veliku podršku. Mi živimo u demokraciji, svatko, ali baš svatko ima pravo izraziti svoj stav, pa on se može izraziti i prosvjedom. Meni to ništa ne smeta, kolega Hasanbegović je bio ministar, kvalitetno je radio svoj posao, radili su ga i neki drugi ministri. Ovo je jedna nova politička situacija nakon ovih izbora. On i ja imamo normalan, kulturan, kvalitetan dijalog i siguran sam da će dati doprinos radu stranke. Očekujete da ostane član HDZ-a i HDZ-u saborski zastupnik? To ću njemu na volju pustiti, ali ja ne bi da sam na njegovom mjestu. Ja bi osnovala svoju stranku, izrazito desnu i srušila bi HDZ. Šta će? Šta će sad u Saboru sjediti? Ja očekujem da se ocijepi od HDZ-a, da osnuje svoju stranku i da povede nas, domoljube. Ovo je izdajnik, ovo je drugi Sanader, a Milanović je mila majka za njega. Dio HDZ-ovih birača očito ne krije veliko nezadovoljstvo. I to je pravo pitanje, koliko nezadovoljnih doista ima, jer prosvjedni skup okupio je malen broj ljudi. Jako, tražila sam skup po trgu, evo moja kćer je tu, moj suprug tamo, on je branitelj bio, jako, pa gledam di je skup da se ne morala vratiti doma. Nije bilo dobro organizirano, nije dobro, samo po fejsu se dijelilo. Masa ljudi nema fejs, pogotovo ovih starijih koji je bilo najviše. A to očito zna i Plenković. On kaže da to nezadovoljstvo u HDZ-u među biračima nije tako masovno. On, kao što je ova žena iz Zadra rekla, onda treba malo jaču dioptriju da bi vidio da je to veliko nezadovoljstvo i da ljudi trgaju iskaznice. Ja sam recimo od siječnja 90. u Slavonskom Brodu u HDZ-u, mislim da neću više nikad glasati za svoj HDZ. No novi se izbori sada čine daleko, a Zlatko Hasanbegović i dalje je HDZ-ov saborski zastupnik. Antonio Zavada, N1 Zagreb. Nije to bio jedini zagrebački prosvjed. Ima i onih nezadovoljnih vatikanskim ugovorima. Stotinjak okupljenih poručilo je kako nismo svi jednaki pred zakonom, jer upravo vatikanski ugovori omogućuju kleru privilegiran položaj pred hrvatskim sudovima i u javnim institucijama, te sustavnu diskriminaciju skupina koje katolička hijerarhija inače diskriminira, žene i LGBT osobe, te svih nekatolika čija djeca satove vjeronauka provode na školskim hodnicima. Ivana Kopčić. Želimo raskid Vatikanskog ugovora, poručili su okupljeni na prosvjedu naziva raskid. Prema dosadašnjim odredbama, vjerskim organizacijama novčana sredstva daju svi porezni obveznici. Ne treba se nikome nametati ništa, znači prvenstveno ono, pretplate postoje na sve strane, znači kako neko plaća internet pretplatu ili ne znam ono, članarinu za Dinamo svaki mjesec ili šta god već, tako isto tako ono, bi trebali vjernici plaćati, znači ne treba se nametati nikome ništa, pogotovo ne crkvi koja onak već toliko novaca je pokrala i ono, i osim što nas kradu i nameću nam taj porez ono, potpuno ilegalno jer niko nije pristao na taj porez, znači još im dajemo u škrabicu. Javnost žustura raspravlja o pitanju vjeronauka u školama. Smatram da vjeronauk spada pod privatnu stvar i crkvu. Ko voli, nek izvoli. Djeci treba dati napredne predmete, informatiku, jezike, znači napredak, a ne nazadak.
Na prosvjednom skupu prisutno je bilo 100 ljudi svih dobnih skupina, umirovljenici, a i srednjoškolci. Došao sam obraniti svoje pravo da učim u školi nešto što je korisno, da imam slobodu govora u svojoj školi, da me na nastavi ne ograničavaju zbog onoga što ja jesam i kojoj zajednici pripadam. Građani, volonteri i aktivisti okupili su se kako bi pokazali svoj stav o pitanjima od javnog interesa. Pa dosta ljudi osjeća negativne posljedice što se tiče napada na sekularnost same države, tako da vidimo razne prosvjede i za kurje reformu gdje se skupaju tisuće ljudi za gay pride, za razna prava žena što se tiče pobačaja i uopće prava žena. Međutim, što se tiče ovakvih nekakvih temeljnih pitanja, znači same sekularnosti, nažalost malo ljudi se okupi. Prosvjed je organiziralo 5 sekularističkih ateističkih udruga, udruga Protagora, udruga Liberos, inicijativa Nisam vjernik i ateisti i agnostici Hrvatske. Ja mislim da najveća odgovornost u tom momentu ipak leži na političarima, na onima koji su u Saboru, posebno onima koji su u vladi, i da oni jasno ljudima predoče o čemu se radi i da ih onda i pozovu na jedno odlučivanje koje je nedostajalo u slučaju kada su se ovi ugovori donosili. Prosvjed sekularnih udruga održava se 4. put, a oformljena je internetska peticija za raskid Vatikanskog ugovora koja se može potpisati na internetskim stranicama udruge Protagora. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Nije žice, ali ograda je. Slovenija postavlja metalne ograde na 2 najveća granična prijelaza s Hrvatskom, Bregana i Macelj, da bi se pripremila za mogući novi val migranata. Detalje ima Vanja Kranic. Dodatno pojačane prepreke. U žile žice dižu se i metalne panel ograde. Slovenija je naime u novim antimigrantskim akcijama. Ljudima treba pomoći, ali nikad ne znaš tko će s njima doći. Meni se to ne čini potrebno. Osjećam se sigurno. Pa nikad nismo ni vidjeli te migrante. Slovenija je na granicu s Hrvatskom već ranije postavila 183 km žile žice. Dio te žice na turističkim i područjima poznatima po poplavama sada mijenjaju ogradom. Postavljeno je 27 km te panel ograde, a i nastavljat će se. U idućim danima nastavit će se postavljanje privremenih tehničkih zapreka na nekim ključnim područjima na kojima bi, s obzirom na prošlogodišnje iskustvo, moglo doći do pokušaja masovnog ulaska na područje Republike Slovenije. Od čega se to točno Slovenci dodatno štite nije najjasnije, s obzirom da cijela Europa već neko vrijeme govori da novog vala kakav je bio prošle jeseni neće biti. Ja sam se čuo sa ministricom Slovenije i u ponedjeljak ćemo se sresti. Oni se ne pripremaju, nego održavaju svoje opredjeljenje prema rješavanju te migrantske krize. Znači, u ovom trenutku, uistinu, ništa ne ukazuje na nekakav novi migrantski val. Od kada je Europa odlučila zatvoriti vrata izbjeglicama, zaustaviti val i ulazak na europsko tlo ponovno uvesti u sferu ilegalnog, broj dolazaka pada. Prema podacima Frontexa, u rujnu je na grčke otoke došlo 24% manje, a u Italiju 40% manje migranata nego mjesec ranije. Hrvatska je policija podigla pripravnost na zelenim granicama, a ministar unutarnjih poslova tvrdi granica je nepropusna. Ako se i dogodi eventualno nekakav sporadični prolaz, ti ljudi trebaju znati da evo naletit će na jaku fizičku ogradu Hrvatsku, odnosno Slovensku ili prema Mađarskoj. Tako da na neki način tu slovensku fizičku pregradu možemo staviti u korist Republike Hrvatske u kontekst naše zajedničke sigurnosti. Tako kaže ministar unutarnjih poslova koji je inače tvrdio da je protiv podizanja ograde. Žice, barem za sad, nisu opcija za novog premijera, iako ih zajedno s vojskom na granici omogućuje zakon koji su izglasali MOST i HDZ. Postoje više načina da se granice štiti. Hrvatska ulaže u šengenski sustav, ima vrlo kvalitetan nadzor granice. U ovom trenutku ne vidim potrebu za fizičke zapreke ovog tipa kakvog smo imali sa bodljikavom žicom kao što su neke druge zemlje. Detaljno nisu razgovarali, dogovorili su sastanak ubrzo, no hrvatski i slovenski premijer kratko su se susreli na marginama Europskog vijeća u Briselu, gdje se između ostalog govorilo i o problemu migracija. Ideja je pokušati riješiti problem na njegovom izvorištu, dakle to je puno kvalitetnijom vanjsko-političkom aktivnošću, sigurnosnom i razvojnom politikom na Srednjem istoku i u zemljama Afrike, jer tamo zbog nestabilnih država, siromaštva, ratova i svih ostalih problema i dolazi do ovoga migracijskog vala. No ta je poruka još od prošle godine, kada je počeo veliki izbjeglički val, poslana sa raznih sastanaka europskih čelnika već mnogo puta. Vanja Kranic, N1, Zagreb.
Nastavljamo s nekoliko vijesti iz svijeta. Islamska država pogubila je 284 muškarca i dječaka u Moslu, javlja CNN, pozivajući se na iračke obavještajne izvore. Oni su ubijeni u četvrtak i petak, a bili su korišteni kao živi štit u južnom dijelu toga grada. Pripadnici Islamske države su ih na poslije pogubljenja buldožerom ubacili u masovnu grobnicu, prenosi CNN izjavu izvora koji inzistirao na anonimnosti. Bivši pripadnici Islamske države tvrde da su čelnici te terorističke organizacije svjesni da će izgubiti samoproglašeni kalifat u Iraku i Siriji. Istodobno je u Bagdad stigao američki ministar obrane Ashton Carter kako bi razgovarao s iračkim vlastima o ofenzivi na Mosul. Slika dječaka Omrana koji je spašen iz ruševina Alepa postala je trajna slika ovog brutalnog rata. Međutim, zanimljiva teza stiže iz usta sirijskog predsjednika Bašara al-Asada, koju je izrekao tijekom intervjua za švicarsku televiziju. This young boy has become the symbol of the war. Do you know this picture? Of course I saw it. His name is Omran, 5 years old. Yeah. Covered with blood. Scared, traumatized. Mm-hmm. Is there anything you would like to say to Omran and his family? No, there's something I would like to say to you, first of all, because I want you to go back after my interview and go to the internet to see the same picture of the same child with his sister. Both were rescued by what they call them in the West white helmets, which is a facelift of al-Nusra in Aleppo. Mm-hmm. They were rescued twice, each one in different incident, and just as part of the publicity of those white helmets. None of these incidents were true. Najmanje 70 osoba je poginulo, a više od 300 ozlijeđeno u nesreći u kojoj je putnički vlak izletio s tračnica u Kamerunu. Vlak je prevozio više putnika nego obično jer se srušio most na obližnjoj autocesti, pa je ona zatvorena za promet. Uzrok nesreće još uvijek se istražuje. 26 ljudi povrijeđeno je kada je dvokatni autobus udario u željeznički most u Londonu i tom prilikom odsječen je krov autobusa. Troje ljudi je bilo zarobljeno u olupini na gornjoj etaži autobusa i vatrogasci su ih morali osloboditi. Policija je priopćila da je u tijeku istraga o uzrocima nesreće i da nitko od povrijeđenih, uključujući i 5 hospitaliziranih, nije u životnoj opasnosti. Najmanje 19 osoba je poginulo kada se noćas srušio helikopter na sjeverozapadu Sibira. Helikopter je letio iz sibirske regije prema gradu Urengoj. Spasioci su iz olupine uspjeli izvući 3 preživjela osobe. Predsjednik Europskog parlamenta Martin Schulz i kanadska ministrica trgovine Chrystia Freeland sastali su se u posljednjem pokušaju za pronalazak rješenja za trgovinski sporazum Europske unije i Kanade, koji je ugrožen odbijanjem Belgije da ga potpiše. Premijer frankofonske belgijske regije Paul Magnet ponovno je jučer odbio potpisivanje sporazuma sa Kanadom i odbio dati suglasnost vladi za potpisivanje sporazuma, zahtijevajući dodatnu zaštitu za svoje proizvode. Iz perspektive Kanade posao je završen. Mi smo okončali naš dio posla i Kanada je spremna potpisati ugovor. Lopta je sada u europskom tržištu i čekamo da naši partneri završe svoj dio posla. Iskreno se nadam da će se to i dogoditi. A u nastavku dnevnika zanimljiva priča o zanimljivom poklonu. Kako je Melania Trump prošetala cipele iz Banja Luke? U Karlovcu otvoren prvi slatkovodni akvarij u Hrvatskoj. Akvatik je gotovo u cijelosti izgrađen sredstvima Europske unije. Na otvorenju je bila i naša Vanja Kranic. Biljni i životinski slatkovodni svijet otkriva ovaj akvarij. Jedini u Hrvatskoj i najveći u Europi. Prostire se na oko 3000 metara, na 2 etaže, a u 25 bazena može se vidjeti preko 5000 živih jedinki koje zajedno teže preko 1 tone. Naš špiljski dio u kojem se nalazi 8 kubusa, znači akvarija u kojima su smještene endemske vrste, je naše pravo blago. U njemu se nalazi ili će se tek nalaziti 40 endemskih vrsta
hrvatskih riječnih sustava, po čemu je Hrvatska jako bogata i zapravo naš akvarij će od ukupno 50 endemskih vrsta, prikazujući tih 40 vrsta, biti jedan od najbogatijih akvarija na svijetu. Akvarij je vrijedan oko 37 milijuna kuna, većina 36 milijuna financiran je europskim novcem iz Fonda za regionalni razvitak. Hrvatska inače je u prvih 6 mjeseci iz fondova izvukla 506 milijuna eura, a nova ministrica smatra da to može biti i bolje. Pa od 1 do 5 sad bi dala ocjenu možda 3, recimo, realno, a nadam se da ćemo to popraviti u doglednom vremenu do 2020. odnosno do 2023. dokad zaista i traje ovo financijsko razdoblje s onim N+3 pravilom korištenja još 3 godine poslije. Do kraja godine ministrica se nada da će Hrvatska iz europskih fondova izvući 1 milijardu eura, a ovaj se akvari nada da će premašiti broj očekivanih posjetitelja, 12.000 njih godišnje. Vanja Kranic, N1, Karlovac. Neobična priča iz Sarajeva koja je očito zahvatila groznica američkih predsjedničkih izbora. Ispred Sarajevske katedrale održan je skup podrške demokratskoj kandidatkinji Hillary Clinton. Više informacija ima reporter N1 Edi Bajrović. Skup podrške demokratskoj kandidatkinji na predstojećim predsjedničkim izborima u SAD-u počeo je tačno u podne. U centru Sarajeva prolaznici i građani imali su prilike dobiti i majicu sa njenim likom, ali i potpisati se na pismo podrške. Organizatori vjeruju kako će današnji skup podrške ispred katedrale Srca Isusova iz centra Sarajeva odjeknuti svijetom, isto kao i one univerzalne i civilizacijske vrijednosti koje je Hillary Clinton 90. godina tokom ratnih dešavanja u Sarajevu i Bosni i Hercegovini branila. Što se tiče grada Sarajeva, sumnjam da ovdje postoje ljudi koji imaju neki glasački kapacitet u Sjedinjenim Američkim Državama. Ali glas Sarajeva kao simbola pobjede tih civilizacijskih vrijednosti tokom 90-ih sigurno se čuje širom svijetu. I vjerujem da će ga čuti i u Americi, kao što vjerujem da će ga čuti i u drugim dijelovima svijeta. Koliko to može utjecati na eventualne izbore, postoji neka teoretska mogućnost, naravno mi imamo tamo jaku dijasporu. Građani Sarajeva, ali i brojni strani turisti koji su se danas zatekli u centru Sarajeva su iznenađeni ovom vrstom aktivizma i podrške Sarajlija američkim predstojećim izborima. S druge strane, za sutra je u istočnom Sarajevu u parku Gavrila Principa zakazan skup podrške Donaldu Trumpu. Edip Bajrović, N1 Sarajevo. A Golišave fotografije Melanie Trump svidjele su se jednom banjalučkom menadžeru, ali u smislu potrebe da je zaštiti. S obzirom na njezino slovensko podrijetlo, smatrao je da netko s ovih prostora mora reagirati na to, kako je rekao, prljavu kampanju Hillary Clinton. Da li je pomogao Trumpovima u borbi protiv Clintonovih ne zna se, ali promociji svoje tvrtke sigurno je. Evo priča. Bijele cipele za ulazak u Bijelu kuću, zlatne za šetnju po Americi i čokančići sa rakijom. Sve to spakovano u kutiju na kojoj su iscrtani Kastel, Ferhadija, Hram, Katedrala, Krivi sat. Pošiljka iz Banja Luke adresirana je na Melaniju Trump. Volio da pobjedi ta Melania Trump, njen čovjek, zato što ona, ne zbog njega, malo on čak možda ide na živce, ali bi to volio zbog nje lično, zbog te neke naše balkanske široke duše, neke naše šta ja znam. Te maslinove grančice koje mi čekamo iz Amerike. Cipele su stigle kao podrška Melaniji i protest izbornoj kampanji u kojoj su objelodanjene njene golišave slike iz mladosti. Protest je da to nije u redu, da ipak ako se kod nas u Bosni ti Amerikanci nam kaže kampanja prljava, vaki ste, naki ste, kakvi ste onda oni sa tako niskim udarcima i niskim strastima. Ja sam to onda tako reagovao, napisao sam za medije jedno otvoreno pismo gdje sam osudio ponašanje gospođe Clinton koja se nije ponijela kao majka, kao žena, kao kandidat za budućeg možda predsjednika Amerike. Dizajn cipela od prirodnih materijala koje će biti lijepe, udobne i moderne, jedan je od najvažnijih zadataka u karijeri ovog modelara. Memorijski dion, znači dion koji prilikom hodanja ima vibracije, ne znam kako to objasniti, tako da je udobniji hod, čini mnogo sa takvim dionom. A model kao model, to je jednostavno, to je stvar improvizacije, šta ja znam. Malo je vjerovatno da će ovaj poklon donijeti političke poene Melanijinom mužu, ali dobar marketing Banja Lučkoj fabrici sigurno hoće. Sličan potez menadžment je napravio i prije 6 godina. Donirali su cipele čileanskim rudarima koji su 2 mjeseca bili zarobljeni u jami rudnika San Jose.
Nisu u ovoj fabrici proizvedene samo cipele za Melaniju Trump, već i za čileanske rudare, afganistanske vojnike, pripadnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ali i za golf igrače širom svijeta. Cipele za golf igrače su se odavde izvozile po cijeni od 500 evra. Dok Umičević čeka da Bemine bijele cipele ušetaju u Bijelu kuću, na njegovu adresu stiglo je pismo i poziv u Ameriku sa potpisom Melanije Trump. Anđelka Marković, N1, Banja Luka. Samo se nadamo da su pogodili Melanijinu veličinu. Nama su preostale još informacije o vremenu. Dobra večer. Vjerujem nakon mnogima puno lakšeg dana nego li radnog dijela tjedna. Naime, prostrani ciklonalni vrtlog iz središnje Europe, koji nam je danima donosio tmurno i kišovito vrijeme, danas se popunjavao i slavio. Tako su i oblačne formacije napuštale naše krajeve, a jačao nam je greben anticiklone sa zapada. Prema večeri tijekom iduće noći uglavnom suho s promjenjivom na oblakom na jugu, pa na otocima postoji i vrlo mala mogućnost za koju kap kiše. No stabilno vrijeme ne donosi nužno i vedrinu. U nizinskim predjelima gotovo posvuda, magla i niski slojeviti oblaci, a to sivilo će se sadržavati i veći dio prije podneva ponegdje moguće čak i malo dulje. Zatim, kao i na moru, sunčana razdoblja koja će u Dalmaciji prevladavati. Više oblaka skupljat će se na sjevernom dijelu srednjeg Jadrana te okolnom gorju, gdje najizglednije na širem riječkom području krajem dana može pasti i malo kiše. Što se vjetra tiče, puhat će većinom slab južni i jugoistočni na Jadranu prema otvorenom moru, umjereno predvečer i pojačano jugo. Najniže temperature tijekom iduće noći slične ili malo niže nego noćas su unutrašnjosti, uglavnom između 1 i 5 stupnjeva, u Gorskom kotaru i Lici i oko nule, uz more od 9 do 13. Najviše dnevne temperature u kopnenim predjelima većinom između 10 i 15, no u područjima gdje se magla dulje zadrži, moguće i malo niže od ovih ovdje navedenih vrijednosti. Na Jadranu ugodnije bit će od 17 do 20 stupnjeva. Slično i početkom idućeg tjedna, jutra uglavnom maglovita, no uz jačanje južnog i jugozapadnog vjetra bit će toplije kako danju, tako i noću, osobito na kopnu. Više oblaka će i u ponedjeljak i utorak biti na sjevernom dijelu srednjeg Jadrana, te gori u mjestimice gdje može biti slabe kiše ili rosulje. Temperature će zato još malo porasti, posvuda čak na vrijednosti oko ili malo iznad 20 stupnjeva, no to zatopljenje bit će kratkog vijeka jer već u noći na srijedu stiže jačeno oblačenje sa sjeverozapada s kišom, pljuskovima i grmljavinom, a izgledne su ponovno i obilnije oborine. Svakako iskoristite ovaj period stabilnijeg vremena prije ovog nevremena. Toliko o vremenu, vidimo se. Dnevnik je gotov, nove vijesti, ali one koje ste propustili potražite na našem portalu n1info.com ili na društvenim mrežama. U Dnevniku u 22 s vama je Ilija Jandrić. Želim vam ugodan nastavak večeri.